Koji je odnos između kile i trudnoće? Kila je izbočina u želucu, preponama ili gornjem dijelu butine koja je uzrokovana probavom crijeva kroz oslabljeni mišić. Odnos između kile i trudnoće je dvostruk. Za one s kongenitalnim kila, trudnoća može učiniti kila vidljiv. Rastezanje i kidanje trbušnih mišića tijekom trudnoće također može uzrokovati razvoj kile. Iako može biti neugodno, liječenje obično može čekati do trudnoće. Kila i trudnoća često idu ruku pod ruku. Prirođena kila, koja je prisutna od rođenja, često može proći nezapaženo do trudnoće. Pritisak djeteta koje raste i dobitak težine povezan s trudnoćom može uzrokovati pojavu inače neprimjetne kile. U tim slučajevima, kila rijetko zahtjeva liječenje i najvjerojatnije će ponovno postati nevidljive nakon rođenja djeteta. Trudnoća također može uzrokovati razvoj kile, čak i ako žena ranije nije imala jednu. Trbušni mišići mogu, u nekim slučajevima, oslabiti i poderati kako dijete raste. Pritisa koji beba u razvoju ima na crijeva može prouzročiti njihovo probijanje kroz oslabljeno mjesto kada trudnoća uzrokuje herniju, a nekila koja je kongenitalna pojava, često se pojavljuje izravno u središtu trbuha, što obično uzrokuje izbočeni pupak. To se događa zato što je središte trbuha obično tamo gdje se vrši najveći pritisak, što uzrokuje da se većina mišića stavi na te mišiće. Bez obzira na to da li se hernija ostvaruje trudnoćom ili uzrokovana tajim, Kila i trudnoća mogu uzrokovati neke zdravstvene probleme. U većini slučajeva pacijent ili liječnik mogu lagano gurnuti kilo natrag. To može biti bolno ili je treba redovito gurati, ali najvjerojatnije neće uzrokovati nikakve probleme. U nekim slučajevima, međutim, ako kila nastavi rasti, mijenja boju ili postaje nepodnošljiva za majku, može zahtijevati kirurško liječenje ako je prisutan u gornjem dijelu bedra, može zahtijevati i operaciju, a kila u gornjem dijelu butine ima veću vjerojatnost da se zapetlja, čime će se prekinuti do to krvi u i oštetiti ga. Ova veza između kile i trudnoće često je najzanimljivija. Operacija kila i trudnoća rijetko čine dobru mješavinu. Tijekom prvog tromjesečija operacija može povećati šanse za pobačaj tijekom posljednjeg tromjesečija, može povećati rizik od prijevremenog poroda. Ako je moguće, većina liječnika će pričekati dok se dijete ne rodi prije nego počnu liječiti kilo. Ako je operacija potrebna odmah, najbolje je da se dogodi neko vrijeme tijekom drugog tromjesečja. U ovom trenutku, dijete je dovoljno razvijeno da izdrži sve poremećaje, ali dovoljno male da ne smeta. Ako se vjeruje da majka može zahtijevati C odjeljak za isporuku djeteta, operacija je najbolja tijekom trudnoće, dok je liječenje kila relativno jednostavna procedura, može povećati rizike povezane s C odjelom.